A ako ste sa ove strane dobili aplauz, znači da je emocija pogođena. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas sve našlo. I moram da vam kažem, nije sad ovo samo blagoglagoljivo ovako. Svaki put kada nam neko dođe, pa mogu nam da kažem iz vaše glumačke ekipe, a kad kažem glumačka ekipa, to su neki ljudi koji su nešto uradili i čija su dela nekako utkana u nas i čini nam se da su nas napravili barem bolji. Nismo svi imali iste pozicije, ali smo bili barem malo bolji. Pa to je lepo čuti i u krajnjoj liniji to je u stvari i neka naša vera u to, naša, mislim, nas glumaca, da uopšte pa i sve ono što je iz oblasti prave kulture, da čini ljude civilizovanijim i plemenitijim, da ih obogaćuje. Eto, malo pričam sa Jelenom Đoković, ona priča o roditeljstvu, priča o tome šta se možemo da popravimo i priča o tome kako stalno nekako mi imamo otpor prema tome da nas neko nečemu nauči. Uvek mi mislimo da znamo najbolje, jer sad imamo internet i sve nam je dostupno, a čini nam se, meni se barem čini, kroz ove razgovore sa raznim ljudima, ništa se ne menja. Ne menjamo se tako brzo i tako spretno kako bi mogli. Da, kad kažem ne menjamo se, ne menjamo se. Ako se ne menjamo, onda se skoro niko i ne menja. Jer ako je to u celini ljudski rod, mi imamo sva, prosto ljudi kao živa bića, naravno da imaju svoje ograničenja, sem pojedinih genijalaca, koji su vrlo retki. Koji su vrlo retki. Kada pričamo tako sa nekim ljudima koji su nam bitni, i ponekad od njih imamo tremu, iako smo voditelji, ja ću se u ovom slučaju postaviti kao obožavalac onoga što ste... Ne, ozbiljno, tako mi je lakše. Jer onda samo emotivno pričam sa vama i neću, čini mi se da neću pogrešiti. Dobro. Gde sam negde našao neku stvar gde se preklapamo, ja sam jugonostalgičar. A vi stalno govorite o tome da ta i takva, a čini mi se da intelektualci danas, u ovo vreme, u Srbiji, nekako spočitavaju tu ideju da je ta Jugoslavija bila dobra i velika zemlja. Pa zato što nijedna zemlja, nijedna nije savršena. U svakoj zemlji postoje problemi, tako su postojali. I tada tamo, ali mislim, ne može da se poredi cela okupna klima koja je postojala u ex-Jugoslaviji sa ovom današnjom klimom po malim državicama koje su postale nezavisne, jel tako? Tako da ja sam u krajnjoj liniji rođena i odrasla i vaspitana u Jugoslaviji. To je moje detinjstvo, moja mladost, moje čak i zrelo doba. I početak zrelog doba, ozbiljnog zrelog doba. Pa to je sad. Pa sad. To je sad. Ne mogu sada ja da, kako da kažem, da sad to poništim i zaboravim. I evo, jutro sam dala jednu izjavu, baš kad sam polazila na snimanje, pošto nas je napustio Ratko Polić, razumete. O tome pričamo sa gospodinom Zupančićem. Pa to ćete vidjeti. Ali jedinu, ja sam uz sve ostale stvari koje sam rekla o njemu, on je bio divan i glumac, i divan čovek i voleo. I on je bio Jugosloven do kraja. To sam rekla i evo sad ponavljam. Ali jednostavno mi starimo, umiremo i sa nama odlazi čitava jedna epoha. Jer deca koja su rođena posle i tako dalje, još malo će možda učiti da je nekad to bila jedna zemlja, a posle će se i to zaboraviti i to će sve biti jednoga dana, daleko, daleko, u budućnosti je izbrisano. Da, i zato je bitno što se danas ovde vidi. Nekako i cela vaša generacija jesu čuvari plamena i jesu oni koji mogu da nam ispričaju nešto bitno. Sad kad smo krenuli o toj, prvo da kažemo roditeljstvo, Kaja Žutić je naša drugarica, bila nam ovde više puta. I jedna vanserijska generacija moja. I kada je došla prošli put, samo ću tu malo dokrznem, imala je ulogu u seriji Tate. Igrala je baku. Ja sam rekao, Kajo, molim te, nemoj to da nam radiš. Pa gde ćemo mi da budemo bake i deke, pusti neke drugi da budu to. Samo za trenutak, pošto i sad po mrežama je bila, ona je gostovala još kad je bila jako mlada po velikim emisijama. Čak ispičala neke viceve da je ukanalila tada vrlo bitne i opasne ljude. Sećamo se vica. Kupas Arkanu koji je ispričala. Onaj vic. Da. To svi znaju i gledaju. Kako je bilo biti roditelj i kao jedna vrlo uspešna glumica, jednoj vrlo talentovanoj mladoj glumici, dati pravi savet za karijeru i za život? Pa, stvarno nije ni lako ni jednostavno biti roditelj, pogotovo ako se baviš ovim poslom kojim se ja bavim čitav život. Dobro, ja sam, dok je Kaja bila beba, imala servis baka i deka. I to 2 bake i 2 deka. To je bilo negdje 21. 22. godina, tako nešto. U toj godini. Ja sam se rano porodila, da. 24 sam. 24. godine, jeste. Tako da je to nekako funkcionisalo. Međutim, kada posle dete krene u školu, kad počne da raste, onda tu više nema bake i deke, mislim, u tom smislu. Vi ste tu i to je to. E sad, ja sam se i razvela kad je ona imala negde 10 godina, na 11. I onda smo mi ostale i onda sam ja jednostavno još veću odgovornost imala u odnosu na njeno i vaspitanje i školovanje. I to nije bilo ni malo lako, pogotovo što je ona je odmah pokazivala još, ali to kad je bila i mala, sasvim mala. Zato je bila interesantna jer je imala taj jedan buntovnički duh u sebi. I onda je naravno taj pubertet koji je nastupio bio vrlo, kako da kažem, za mene težak. Za mene težak, ali uspjeli smo divno da se izborimo i kada je ona došla u te godine da hoće da konkuriše, jer nije pokazivala u početku uopšte, naprotiv. Evo sada slušamo ovu divnu pesmu sa špice Boljeg života. Ona nije htjela da gleda ni jednu epizodu. Zato što je to za decu, valjda, šta ja znam, možda je to vrlo često iritantno. Jer ona je toliko željela da bude svoja, da joj je to smetalo, zašto bi ona bila u senci, na primjer, svoje majke, jel? I dođe skupi ceo razred, oni dođu tako na ručak, nenadano. Ja sam, na primjer, skuvala za 2 dana, više nema ničega. I ona sede i klate onim nogicama, bili su negdje 14 godina. Kaže, evo je moja mama, omiljeno lice sa malog ekrana, ali onako... I tako, ali nema veze. Došla je negdje od 17. godine, jedan put ona hoće da sad napusti gimnaziju, da ide da konkuriše akademiju, da studira. Ali ja to nisam dala. Rekla sam, ti moraš da maturiraš i dan današnji smatram da ne treba da idu pre završetka mature. Ništa se tu ne gubi, razumete, u životu i naročito u glumi. Tako da je to nekako, ajde, i završila, maturirala i onda je konkurisala na akademiju i bila je primljena, ali ja sam obavila 1, 2, 3 ozbiljna razgovora sa njom, već je i ona stasala zato da možemo tako da razgovaramo. I na samim početcima imala velike naslove, velike stvari je radila. E sad, kako to ide u našem poslu, dođe period takav, pa onda period zatišja, što je mnogo teže podneti ako imate briljantan početak, pa onda odjedanput zatiši, a vi ste mladi, vi sad biste hteli samo da radite, da radite. Tako da bilo je tu vrlo ovako, razumete, različitih perioda, što se tiče njenog angažmana, ali ona je, hvala Bogu, istrajna, ona je vrlo vredna i... Ona je čak posle, nedavno, pre 2 godine, završila i režiju. Da, i obećala je da će nešto... Od kad je počela korona, počela je da slika. Znači, ona je multi, kako da kažem... Talentovana. Talentovana, ali na različitim oblastima. I ona ispunjava svoj život smislom, što je najvažnije u životu. I još uvijek slovi za modernu, savremenu gradsku devojku. A vi ste na početku zrelih godina. Da vam kažem. A sad kada je Ceca Bojković u pitanju, ovi mlađi bi rekli da vas se sećaju po Emiliji iz Boljeg života. I jeste ta Emilija obojila jedan dobar deo vaše karijere. Iz nje su usledile, pa moram da kažem po senzibilitetu, slične uloge u smislu da ih ljudi vole, ali nekako za njih misle da su nepripadajući ovim. Znate, mi više volimo ove žene iz unutrašnjosti. One su nam bliskije. Ta Emilija nije bila žena svoj, nekako je stalno... Građanska klasa. Ali smo je voleli, ali smo je zavoleli. Vaše glumačko umeće je bilo da nekako približite i te neke senzibilitete koji nam nisu bili bliski da budu voljeni. Pa, tu je najveći kamen... poticanja bio u početku dok smo čitali seriju, jer nije napisao Siniša odmah sve. Napisao je, recimo, prvo 10, 12, pa su stizali sledećih 10 i sledećih 10. I kada je došlo na red da Emilija prevari muža sa profesorom matematike. Ja sam razgovarala i sa rediteljem i sa Vojom Brajovićem, koji mi je bio partner u tom slučaju, u toj ulozi. Ja njemu kažem, ljudi, šta ćemo mi da radimo? Pa slušajte, ona je majka troje dece, ona predaje latinski, kako sad to, kako ćemo to da izvedemo, publika će da jednostavno... Međutim, publika mi je sve oprostila. E, to nisam očekivala, verujte mi. Nisam očekivala i kad je to... Jel to pripisujete glumačkom umeću ili pripisujete tome što ste voleli like Emilije? Pa dobro, ja i jesam i volela. Naravno, kad radite neku ulogu, mi to glumci uvek objašnjavamo, mi uvek pravdamo taj lik, kakav god da je. Moramo da mu nađemo neku ljudsku osnovnu, kako da kažem, onu tačku i osetljivost, jel tako? Tako da je ona imala razloga nezadovoljna, ne znam, mužem, to su te neke krize koje dolaze u brakovima. Razlikama. Da, bome. Ali publika je to meni oprostila. I ja sam bila stvarno iznenađena i pravo da vam kažem i polaskana. To mi je najviše polaskalo od strane publike, da. Jasno. E, sad, ja ću se vratiti posle na deo koji ja volim. Ja sam malo stariji, pa volim i neke druge stvari. Ali hoću da pitam, Marko Nikolić kao partner. Divan. Pa onda Miša Janketić kao partner. Da. Pa onda Đuza Stojljković kao partner. Pa veliki glumci, mogu čak da kažem najbolji. Pa Pera Kralj, Pera u pozorištu. Pera Kralj i tako dalje. Pera Kralj, moj divan. Kako se sada vi kao neko, jer kažu da nije samo do glumca koji nešto treba da kaže, nego je dobrim delom i do partnera. Mnogo je važan partner. Koga ste, ili mogu da pitam, jer nije svakodnevni bez veze. Ko vam je najviše prijao? S kim ste najviše volili da radite? Ili šta je od svih njih ono što vam je bila blagodet kad radite sa njima? Pa bila mi je blagodet, dobro, ja sam sa Mišom igrala kad sam bila mlada i to je meni bilo jako važno, mislim, prijatno i važno i prijatno jer sam, on je već bio onako oformljen glumac, a ja sam bila početnica. Tako da mi je to koristilo i divno smo se mi družili i sarađivali. I igrala sam i na televiziji, igrala sam i u pozorištu sa njim. I o tome ćemo poslati. Da, ali ja kasnije godina sam igrala sa Markom. S Markom sam igrala i u pozorištu, ali smo onda u Boljem životu. Neki bi rekli da ste bili u braku, koliko se ozgledali. Da, jeste, koliko smo bili zajedno. A sa Perom sam jako mnogo igrala i sa Đuzom, ne tako mnogo, ali isto puno. Eto, pored njih sam se već kao zrela glumica, kao oformljena glumica, kad sam ja malo više naučila šta je to partnerstvo, razumete? Jer neko ima, kako da objasnim, neko ima dara za partnerstvo, a neko nema. Kao i za brak, kao i za vezu, kao i za ljubav. Može da bude odličan glumac, ali recimo, kako bih rekla, između njega i partnera postoji neki... kako bih... Zid? Pa nije ni zid, nego kao neki vakum prostor, znate. Nema te interakcije prave. E, ja sam tu interakciju, kad sam, kažem, i naučila to da raspoznajem, onda sam u tom periodu, zrelom već, igrala mnogo sa Perom Kraljem i sa Đuzom i ja sam sa njima dvojicom imala to. Stalno pričate o Teljevu. Jel vas mimo išao Gaga Nikolić? Nije sigurno. Ja, pa redko sam sa Gaga igrala, vrlo redko, nažalost. Stvarno. A ja sam njega jako volela. A da vas pitam kao ženu, Gaga Nikolić slovi u nekako opštenarodnim krugovima kao neverovatan zavodnik, šarmer, lepotan i tako dalje. Kako je u tom sudaru energija? Interesantno, mi smo uvek bili drugari. Uvek smo bili drugari i on se uvek... A voleo je kao dete da pravi razne tako viceve. Potpuno onako baš skoro i bleskaste. I onda su igrali u nekoj predstavi on i Kaja, a mi smo, kažem, baš bili ono pajtaši, što se kaže, Gaga i ja. A on kaže, Kajo, ajde kaži noćna tama. Ona kaže, šta ti je, Gaga? Kaži noćna... Ona kaže, noćna tama, ja i tvoja mama, ali ko dete. Tako da je bio dete, tako da je mnogo bio divan lik, divan. Ono što jeste privilegija Ateljea 212, a o tome ste vi pričali i pričali smo sa velikim glumcima koji su bili ovde, je to da je to bila vaša kuća. I da, bez obzira na to kako sad svi nekako podcrtavaju te restoranu, atelje i koliko glumci konzumiraju bife i tako dalje. Da to jeste bilo mesto gde ste se sretali, pričali, družili, razmenjivali energiju i da to je to što, nekako mi se čini, i dan danas atelje drži. Ne, bifea nešto nema sad u posljednje vreme, ali ima da se dolazi tamo posle predstave, ja ponekad odem. Pa jeste, bilo je, korona je sve to poremetila, ali nažalost bife i taj duh koji je bio i u ateljevu, a i u ostalim pozorištima. Svako je imalo, kako da kažem, neku svoju atmosferu. Atelje je imao posebnu. Evo što je bilo potpuno, ljudi su bili onako, kako bih rekla, probrani da budu duhoviti. Tako je ispalo, jel? Drugo, bili su tu, dolazili su i Danilo Kiš, i Pekić, i Mihiz je bio, znači, intelektualci, imali ste šta ozbiljno i da čujete, nije to bilo samo zavitlavanje, razumete. Međutim, taj duh bifea iščezava svugde. A to je šteta, zato što je to suština, to je duša jednog pozorišta. Jer tu svi ljudi ne mogu da se sad posvađaju, pa da ne govore, ako su se i posvađali, to će da splasne, tu će da se razjasne, tu će da se pomire, tu će da se vrate onom svom, jer to je timski rad, osnovnom pripadanju teatru, tako da značajan je bife u svakom smislu. Nije to samo da se pije i da se luduje, ne. Da. Kafana je nekada i bifeji su bile institucije gradske, gde se razmenjivalo mišljenje. I kafana. I kafane. Zaboravili smo jednog od vaših partnera, a meni je on takođe bitan. I bitan mi je za dva filma koje sam ja jako voleo. Ja ću tu da ubacim i trećeg, kad mi je bio gospodin Mensur ovde. Kad mi je bio gospodin Mensur ovde i kad mu ja spomenem te njegove uloge i šta se meni to sviđa, on kaže, pa ti si erotoman, stvarno neću pričati s tobom. Ja kažem, ne, meni je taj deo srpske kinematografije nekako bio blizak svetu i po tome što smo nekako vas, naše zvezde, mogli da poistovetimo sa stranim i po pitanju izgleda, po pitanju erotičnosti, po pitanju priča koje nam pričate. E, tu ću sa Irfanom da ubacim i mog omiljenog, Batu Živinovića. Bata, da. Jao, Bata, jeste, mi smo igrali u tom filmu, božanstven je bio. On je bio divan, on je bio toliko lak čovek za rad. Mislim, kod njega nije uopšte postojao nikakav problem. Što god da mu se kaže, on će da uradi. Recimo, u psu koji je voleo vozove... O, taj... Samo da... Znate šta mi je jako lepo kad vas vidim? Da. Što me izuzetno nasmijalo. Stalno je ta Emilija u glavi, pa stalno sad i ove neke bake u glavi, a onda gledam Šejtanov ratnik. Jo, da! I dolazi Šejtanov ratnik, Ceca Bojković igra profesorku, potpuno drugačije stilizovanu, i iz njenih usta izlazi rečenica. Smete da ponovite. Pa zaboravila sam je. Može pip da ide, može pip, stavite pip, ja ću da kažem. Jel ide pip? Samo nek mi režija kaže. Nema pip. Da. Sve to. Maršu. To. To mi je toliko nasmijalo. I to je toliko bilo drugačije. I rekao sam, jo, hvala Bogu. Ne zato što su psovke nešto što treba se dešava. Ne, pa to je duhovito tamo. Da. To je tako duhovito. Da. Je to drugačije od vas? I čuo sam negdje da... Nije, ja privatno, ja volim da psujem. E, to vam niko neće poverovati. Pa dobro, bolje, možda me čuje. Da, jako je, i to nekom to leži, nekom stoji, a nekom je, kod nekoga je baš vulgarno. Zavisi prosto od osobe, znate. Kod vas je otišlo, došlo do nas, nasmijalo nas je i to nekako prošlo, ali stvarno je bilo efektno. Da, nešto kažem, na primjer, ja sam uvek govorila, pa ako sad recimo dve osobe čačkaju nos, kod jedne će to biti jako vulgarno, a kod druge ne. Prosto zavisi kakvi ste, kako ste sazdani. Jasno. Znači, psovke mogu da prođu. Mogu da prođu. E, to je da. Ajme sad o Bati. Samo malo. Bata. Bata je u tom filmu što je važno. Divan je bio. Divan, duhovit, voleo je da se šali. I nekako sav rad snimanja, ja nikad nisam volela snimanja, naročito filmska. To mi je ta tehnologija rada meni uvek bila dosadna i zato mi nema toliko na filmu i uopšte ne želim zbog toga. To se svi ovi filmađe čude, ali tako je. Ali ovaj Bata je toliko to, kad smo snimali psa, pa smo bili onaj ringi špil, pa je on dolazio ono... Ja ću sad rečeniti, rodeo, veliki rodeo, ko uvati patku, ne vožnje besplatno. To svi znamo. Ja se izvinjam, ali tako ide. Tako je bilo. Bata je sve radio sam. on uopšte nije pristajao na kaskadera. A bio je tada, on meni, ja kažem, Bato, pa da li si normalan? Penje se na onaj ringi špič, sve. Jaše onog, da li beše Magareviša, ne znam šta. I onda ga spusti dole i cigaretu njemu u usta i sve. I on kažem, pa kako si to sve? Ma kaže, neću, šta je, meni to, pa ono, onako kako je bio, meni to odgovara. Kaže, i malo se rastresem. Znači, znaš li ti da sam ja invalid? Kako si invalid? Imam potvrdu da sam invalid, imam onaj invalidski dodatak. Čoveče, kičmu je nešto povredio na nekom snimanju, što je, naravno, sve moguće, jer on šta sve nije snimao, ne znam koliko filmova je imao iza sebe. I bio je tako divan saradnik, ništa mu nije bilo teško. Ništa ne pita. Ali bio je duhoviti ono što smo mi negde nagazili, družići se sa njim po nekim... Jeste, pa kako da nije. Neverovatno. Da. To je čovek koji samo sedneš i smeješ se sve vreme i prijatelj. Divan je bio, divan. Ima jedna scenica isto iz Boljeg života, pošto on igra onog Macolu, onoga što pravi spomenike na groblju. I sad kad smo došli kao na grob te tetke pokojne, valjda ne mogu se setiti više šta, i tu se ja treba da pozdravim sa njim. I to je ušlo u snimak, pružim ruku, a on meni istrgne ruku ovako i ja ovako. I to ostane, ja pogledam onako preneraženo, već je toliko bilo smešno da je to ostalo u snimku. Ali je to namerno uradio. I namerno je uradio, a to je bilo jako dobro. I posle 100 godina ja negde sam išla da obiđem mamu koja je ležala u bolnici i meni jedna medicinska sestra kaže, i znate šta, Svetlana, ja se uvek smijem kad vas vidim, ona se seti baš te scene. Jer retko je kad tako Emilija ispadala izravno teže. E sad kad smo došli tu, da baš se seti te scene, posle ću se vratim na početke jer je to jako bitno i za vas, ali moram da vam kažem nešto. Ako sad ja gledam, ima taj deo filmske karijere, pa ima taj deo Emilije Popadića, a meni jako prija i ovaj sad deo kad počinje zreli deo karijere, a to je Mamini sinovi. Jao, to ja volim. Moram samo da vam kažem nešto. Vi ne možete da zamislite koliko to u mojoj kući donese smeha. I ja sam siguran da sad jedna žena sedi i umire od smeha, zato što ta situacija između ne majke koja nije po tonu, i sina koji također nije po tonu, je to urnebesno duhovita. Jeste. Ja sam skoro išla u neku pekaru, prvi put sam tamo svratila i ja da naručim kad ona žena počela se smeje. I on kaže, izvinite, sad ne izvinite, pa se smeje. Kažem, dobro, nema veze, počnem ja da se smejem, ne znam zašto. Kaže, ja ne mogu da verujem da vi ono igrate, pa ja kad vas vidim, pa ja... Apropo maminih sinova. Bebo. Samo da pitam, da vas pitam, kad gradite taj lik, je li mama... naluda, bezobrazna i duhovita, a zadržala duh mladalački koji ne želi da izgubi. Kakva je ta mama? Pošto sve to vidimo. Iz epizode u epizodu ona je malo drugačija, ali je neverovatna. Pa, znate šta, ja sam samo shvatila da ona ne sme biti antipatična. Iako bi mogla, recimo, da je drugčije igra neko, ili ja isto da igram drugčije, bila bi stvarno antipatična. A ne, ona je zapravo infantilna. Ja. I onda vam je tu sve dozvoljeno. I ja sam, pošto i ja imam očiglednu infantilnost u sebi, ako ju strogo čuvam, ja sam to tu iskoristila i onda pustite mašti na volju i meni je Vlada Aleksić, reditelj, govorio, Ceco, vidim, kaže, da uživaš, jer ti sad ovde možeš da odigraš sve što nisi u životu odigrala, kroz ovu moju rosu. I stvarno, čak sam i pevala. Da, i to nam se sviđa. I to nam se sviđa. I deca vole nju. Kako ne? A mislim da je vole, baš posebno je vole, zato što ona je na njihovom nivou. Infantilnosti. Na našem. Ja sam u tom periodu. Da spomenemo još jednu ulogu koja također nekako izlazi iz frejma, iz komotne zone, jer je drugačija majka, močvara. A, da. Pa i to mi je bilo drago da igram. Upravo zato što je druga. Sa druge strane, jedan od najboljih mlađih glumaca, opet kao partner, i to nešto znači. I može da doprinese, ali tako? Kako da ne. Tako da mi smo imali... Goran Bogdan. Da. Ne, vidite, to se odmah osjeti taj neki, kako da kažem, ta hemija između partnera, taj neki fluid koji ne može samo racionalno da se objasni, nego prosto nečije biće osjećate i odmah se to nekako uklopi u datim okolnostima, okolnostima koje su vam date kroz tekst, kroz režiju i tako dalje, odnos. A i tu vam se veruje. I to je atipična majka. I to nije besprekorna majka. I to je majka sa biografijom na koju ne bi svako pristao. A ipak vi to... A opet nije vulgarna, je? A, nije. Zato što je to život. Zato što je to život. Zato što je to život. Ajmo sad da se vratimo samo malo pre nego što počnemo pričamo o ovoj novoj seriji, ali da se vratimo na te početke. Meni se čini da nekako ste imali zavidnu glumačku karijeru od samog početka. Prvo je bio Dado, posle JDP i negde što sam pročitao... Posle je bilo Narodno pozorište. Narodno, ali ono što sam pročitao, odmah na samom početku 7 velikih premijera u jugoslovenskom... To je bilo jugoslovensko-dramsko. A ni tada jugoslovensko-dramsko, kao ni danas, nije bio mali zalog za bilo kog glumca. Ma kakvi, to je bila velika, kako da kažem, čast ući u to pozorište. I mi smo, ja pripadam toj generaciji Bojanovih beba, nekada beba. Sad imate bebu. Da, sad imam sina bebu. Ali mi smo stasavali tu uz velika imena, velike umetnike, glumce. Ljuba Tadić, Branko Pleša, Ljiljana Krstić, Marija Crnobori, Nikola Simić, ma mislim Rahela Ferrari, ne mogu sada nekog naravno ću preskočiti, ali to je bila, kako da kažem, plejada ozbiljnih glumaca. I mi smo igrali sa njima, barabar, tako da je to bilo, i tako smo sticali zanat, tako smo se oslobađali, oni su stvarno bili jako dragi prema nama mladima, nama klincima. Pomagali su nam, i tako smo se razvijali, tako da je to nezaboravno. Je li ostalo nešto iz te pozorišne karijere što možda biste voljeli da ste igrali, a niste? Jeste ovo obično glumačko, voditeljsko pitanje, ali vi ste bili u prilici i da igrate bitne i važne likove iz literature i iz života. Je li ostalo nešto i šta vam je od ovoga bilo bitno što ste ostavili za sobom u igranju pozorišta? Pa da vam kažem, ja sam stvarno imala sreće u razvoju svoje karijere i to paralelno kako sam krenula u pozorište, ja sam još bila student, ja sam počela da snimam za televiziju. U to vreme su se snimale dramska redakcija Radiotelevizije Beograd je bila vrlo moćna i mi smo svakog, ja sam u masu toga učestvovala, ali svakog ponedeljka je bila nova TV drama. I to se spremalo kao za pozorište. Imali smo probe, šili su se kostimi, pravio se dekor, možete misliti. Tako da sam ja dosta i tih drama u to vreme snimila i onda su počele prve serije, recimo Čedomir Ilić u Beogradu, 70. godina, a istovremeno u Zagrebu Kuda idu divlje svinje. Znači ja sam i to. I tako sam ja, posle su počele serije, posle je došlo do mega serija kao što je Bolji život i tako. Ali u pozorištu sam stalno, ja nisam stizala da kažem sad bi želela ovo ili bi želela ono. Mene su zapravo uloge sustizale. Nisam ja, znate... Jesu vas sve stigle u pravo vreme. Bila Tanja Bošković ovde pa smo nešto pričali i ona kaže, jao, lepo je što neke uloge dođu u pravo vreme, jer kad dođu pre onda to baš i nije. I tačno je rekla, i tačno. Ja možda jedinu što sam dobila koja, mada žao mi je ta predstava nije snimljena, to je jako dobro prošlo, Heda Gabler. Pa nekako sam mislila da sam je dobila pre rano, ali... Heda Gabler je ko za one koji ne zna? Heda Gabler je komad Ibzenov o jednoj ženi i u stvari to je, kako bih sad objasnila, priča o... On se borio za emancipaciju žena, mislim, Ibzen. On ima i onu kuću lutaka ili tinora gde žena napušta brak zato što... Narodno pozorište igre sada... Tako je. Heda Gabler je također jedna varijanta toga. Znači žene pre vremena, žene koje ruše standarde, žene koje... Jest. Tako da, i međutim to je radio naš veliki profesor i glumac je bio veliki, Mata Milošević, i on nas je vodio. Mi smo bili mladi u toj predstavi, ali to bila dobro čvrsto režirana predstava. Eto to. I druge sam nekako dobijala na vreme, ali je interesantno da nisam dobila nikad Šekspira. Nikad. Je li vam krivo? Pa ne mogu da kažem da mi je krivo, ali mi je bilo kad sam već ostarila. Žao što nekako me taj... To se nije desilo, tako da imamo... Međutim, desio se ipak. Posle 50 godina glume, kad sam se vratila iz Finske, budem pozvana u Narodno, u Richardu III, da igram majku Richarda III. Neka ja samo dotaknem Šekspira, to mi je bilo jako drago. Eto, to je. A da pitam za ovu Žansku Stokić. Mogu da kaže, kad je bila Tanja, a znam i da ste vi dobili tu nagradu, ona kaže, nisam dostojna. Jao, jeste, da. A ja moram da kažem da vi velike glumice ovde kod nas, bez obzira na svo okruženje, prilike ili na ono što vas je zadesilo, rekli smo nećemo o politici, ne zato što možemo da kažemo šta hoćemo, ali ozbiljno vam to kažem slobodno, ali imamo više toga da pričamo o karijeri i često puta vas sad zovu zbog ovoga, a u stvari ostane u zapićku ovo što nekako mi ovde treba da razotkrijemo. Žanka Stokić kao takva i položaj glumice danas i naš odnos prema glumicama i prema velikim ženama koje su satkale i deo glumišta i deo istorije. Mislite, da li se promenio? Da. Pa ne mogu da kažem, jeste se promenio, ali nedovoljno. Nedovoljno, zato što kako bih vam to rekla, recimo, opasni su neki lokalci po Srbiji u domovima kulture, koji, kako da kažem, shvataju svoju funkciju na jedan pogrešan način. Tako da se dešava, već se dešava tu i tamo, da recimo neko gostovanje se skloni upravo zato jer se osoba smatra nepoželjno. Ali to su lokalci, međutim, nije tako u Beogradu. Da vam kažem, apsolutno nije bitno. Apsolutno nije bitno. Gde god da se dešava, treba akcent. Juče sam u ateljeu, sinoć sam gledao pred premijeru predstave Priča o kraju sveta, tako se zove. Mislim da sam tačno rekao naslov, večeras je premijera. I tu autorka, zajedno sa 4 fantastične glumice, jedna od njih je moja školska drugarica Dragana Đukić, druga je Bijelica i tako dalje, pričaju o tome da u stvari treba, ne uopšte sad ne navodim na tu energiju i to, ali ne treba zatvarati oči pred nečim što treba da postane svakodnevno. Tako da ti slučajevi ni u unutrašnjosti, ni u Beogradu ne treba da se dešavaju. Pa naravno da ne treba, ali ja kažem što se dešava. Da, da. Tako da pozorište nekako ponovo stiče tu privilegiju da nas uzbuni. Naravno. Pa da vam kažem, pa to je i smisao postojanja pozorišta, da ukazuje recimo na nekakve nepravilnosti, na nekakve stvari u društvu koje treba da se promene i da se poprave. I da vam kažu, uspavao si se. Jeste. To sam osetio sinoć kad sam odgledao kao ovo. Nemaš pravo da se uspavaš. Možda je samo tebi okej. Ali dobro. Kada je pozorište u pitanju, posljednje što sam gledao sa vama je bilo Atelje 212. Nekako smo pričali i o JDP-u i Narodnom pozorištu. U stvari Atelje 212. Da, ja sam kad sam otišla u Slobodu... Ja sam isto davno još gostovala. Kao gost sam bila u Ateljeu u 2 predstave koje su bile jako dobre, jedna i druga. Jedna se zvala Noć Tribada sa Perom Kraljem i Ljiljom Dragutinović i pokojnim Feđom Stojanovićem. To je bilo još 78. Pa smo napravili pauzu, pa smo igrali u stvari više od 20 godina tu predstavu, na maloj sceni. A onda smo imali još jednu predstavu, Audijencija i vernisaž, sa Batom Stojkovićem, Perom Kraljem i Borom Todorovićem, i ja. Ali smo prvi deo Bata i Pera, a drugi deo Pera, Bora i ja. Kasnije Boru je više mrzelo da igra, onda je došao Đuza. Istu tu ulogu i tako smo igrali. Imam jedno pitanje između redova, samo pošto pričate o Ateljeu. Kaže da je bila stalno ta takmičarska neka varijanta između Gage i Bore. Ko je bolji frajer i ko je bolji zavodnik. Da. Oni su bili božanstveni obojica, različiti. Ali i družili su se, baš su se onako i privatno družili. I tu je bilo jako mnogo anegdota, blesavih, ali i smešnih. Međutim, Bora je bio isto poseban lik. On je bio divan glumac, ali on je bio tako na jedan šarmantan način bezobrazan. I kao glumac. Ne mislim prema kolegama, ne, nego u igri. I tako da kad smo mi radili tu Audijenciju i vernisaž, on je meni mnogo pomogao, oslobodio me, znate, nekih I ja sam zinula se, da li je moguće da može čovek ovako nešto da smisli kao glumačko rešenje. Mi smo bili bračni par. Ali sam se oduševila i prihvatila sam to i značilo mi je opet u razvoju moga nekakvog, kako da kažem, pa eto, baš oslobađanje. Oslobađanje. Da Bog da te majka rodila. Da, to je sad. To je posebno što sam. I taj tekst nekako jeste jedna od hit predstava 1912. Prvo se čekao zbog teksta. Da. Vedran i Rudan. Zna se da ona je to verovatno kao i Bora donese neko neverovatno rešenje svojim mislima i svojim zapažanjima. Neka nam se sviđa, neka nam se ne sviđa. Ali u svakom slučaju pogađa tamo gde treba. Da Bog da te majka rodila. I kao majka i kao glumica. I kao rodila. A to je jako, ja sam pročitala taj roman, ovo je naravno dramatizacija i priređena za pozorište. I tu, ono što je mene tu privuklo me je ta, pošto je Vedrana neumoljivo iskrena. Neumoljivo. Ona je tu opisala svoj odnos, to je iz njenog života, prema majci i taj odnos sa majkom. Tako da je to... Treba imati hrabrosti, tako nešto. I izgovoriti. Ponekad čak i kad znamo, teško nam je da izgovorimo, jer sve što ovde bude stvarno. Sve dok je negde ovde... Ali ja mislim da to je umetnik nekako i dužan, znate. I uvek, i u literaturi, oni koji su tako otvoreni, oni vas uvek zabezeknu i divite im se. Retki su takvi, znate. Da. Tako da, to je mene privuklo. I onda sam... Moja majka je već bila pokojna. Pa... sam onda razmišljala unazad se vraćajući onako pošteno ispitujući sebe koliko puta sam ja recimo bivala tako. Mislila sam da sam prevazišla svoju majku u svakom smislu, razumete, i u intelektualnom i u prosto ponašanju i tako dalje i tako dalje. Tako da često smo imali neku vrstu sukoba sa moje strane koji su nisu baš bili kako treba. A to sam sve, zahvaljujući ovoj predstavi, ovoj pre svega knjizi, ponovo... Vratila u procesuirala. Tim što sam ja sad bila u poziciji majke. Da. Samo da pitam, kada pričamo o pozorištu, sad ne smijem da zaboravim, jer hvala vam puno. Imamo 3 puta po 2 karte. Obavezno. Za predstavu koja se igra 30 godina. Sam u pravu? 39. 39. Vi ste je nasledili. Ja? Ne. Mi smo krenuli s tom predstavom. 39 godina. Zove se Ženski razgovori. Ženski razgovori Duška Radovića, da. I to je, mi smo obišli celu ex-Jugoslaviju. Bili smo u inostranstvu. Pa smo ponovo išli u iste gradove, mislim, sa tom predstavom, zato što, pazite, 39 godina, tu se menja publika, dolaze neki novi klinci, neki novi mladi ljudi i tako dalje. I to je za sva vremena, to je tekst za sva vremena Duška Radovića. Vesna Čivčić. Tako da, tu smo Vesna Čivčić, Milan Mihajlović Caci i ja. I mi sada, evo, otvaramo ovu sezonu u Akademiji 28. Kada? Sada, 22. ovog meseca. To je, valjda... Danas je 16. Ja mislim sreda. Danas je 16, 17, 18, 19... Sreda ili četvrtak. Pogledajte kalendar. Ali ono što sigurno znam, prva 3 gledalca koja sada napišu da bi želeli da pogledaju ovo što traje već 39 godina, dobit će 2 karte za Akademiju 28. Jest. Ja vam se stvarno zahvaljujem za ovu privilegiju naših gledalaca, ali stvarno i kada je Caci u pitanju, a i kada ste vi u pitanju, u gostima su nam bili Cacijevi sinovi, koji su sada u Ateljevu 212, koji bili sada nove predstave. I to jeste neka, osim tog restorana, jeste neka porodična tradicija. Nekako se nastavlja, da oni koji su vas nasledili ostaju tu da nekako prikažu ono što su naučili, što su stekli tokom svog boravka u Ateljevu zajedno sa vama. Caci, da pomenem sad i njega, on je božanstven, on je naš hroničar. I da nema njega, mnoge stvari bi ostale zaboravljene. On ima one knjige uspomena Ateljeu 212, pa je napravio knjigu, pa je napravio film o Zoranu Radmiloviću. Zato što je on igrao do kraja Jelenčeta u Radovanu, da. I družili su se i tako. On je jedan dobar duh Ateljea 212 i on je zapravo jedini hroničar toga, ako hoćete, ateljeja i toga vremena i tih ljudi i tako dalje. Da, ja vam želim da ovo predstavu igrate još jako dugo. Ali sad da vam kažem nešto, kaže Caci kad je bio ovde, meni kaže kolega, ja sam jednom bio u ateljevu, Ivana Vujić režirala Čarlama s Bogom, pa se ja to zatekao na sceni, nešto to bez veze. Ali sam imao priliku da osetim i to iza scene, kako glumci funkcioniše i ono na sceni i svaka vam čast. Eto to. Inače, mi treba da zahvalimo vaše, zbog toga što smo imali priliku da pričamo sa vama, ovoj novoj seriji. E, da. Nova serija se zove U klinču. Jeste. Ja nisam poneo ovaj papir, da ne pogrešim ime i prezime mladog kolege koji će sada ući ovde. Matija, on se zove i u ovome privatno Matija, a i lik mu je Matija. Uskači na scenu! Dobrodošao. Hvala. Ilić. Matija Ilić. Matija Ilić. Deda mu je moj kolega. Matija, ti kažem nešto. Mi baš volimo kad pozovemo mlade glumce ovde kod nas u emisiju. To je zalog za budućnost. Kad budeš, ako Bog da, u godinama i sa karijerom kao naša uvažena gošća danas, da isto nam pokloniš poverenje, možda ja neću voditi, vodit će neko drugi, kažeš, tu sam bio na samom početku, pa da im vrati malo. Da, da. Kad ste vi meni poklonili poverenje da me zovete na samom početku, što ja vama ne bih... Da ti kažem, da ti kažem... Kad se već napravi nešto, ako se napravi. Možda te ne bi ni zvali, ali stvarno da ne budemo grubi, ne, ozbiljno, da nije to tako prihvaćeno. Sada, ima puno serija. Znaš, mi neke ne stignemo, preskočimo, ni zato što nećemo. Mi bi voljeli sve da ugostimo. Ali ova, čini se, nekako se lako čita. I nekako je prijemčiva. Nekako je svako od vas dobio ulogu koja... mu se prosto lepi. Može. Još samo ovo. Još to bi drago sada. Iz Šejtanov ratnik učiteljica diže dva prsta. Može. Ne, ovo isto je interesantno. Pre neki dan na pijaci. Ima jedan bračni par, seljaci pravi, oni sa svojim... Koje volimo, poštujemo. I sa svoga domaćinstva donose robu, ja pazarim kod njih i ona mi kaže... Da ti kažem, gledamo u seriju, dobra je, učtivna je i poučna. Učtivna? Učtivna, nema psovke, nema. I poučna je, kaže, jeste, sve ovako. A je rekao, vidite kako se različitim, kako da kažem... metodama, instrumentima. Kako se različitim ljudima to dopada i dopire do njih. Zato što je životna, a moram da kažem da je ovo baš... Životno. Baš vi, vas dvoje, zadirete u jedan segment koji, evo, ja imam 53 godine, 54, i još uvijek se vodim kao mlad, ali zadirete u segment koji mi je stran i malo me plaši. I ozbiljno ti kažem da me malo plaši. Mene je ta savremena tehnologija, taj stalking, taj paralelni svet, to nešto da svako može da zna, da me pronađe, da želi, da me uhodi i da mi bude tu za vratom, to me plaši. Apsolutno ga ne razumijem. Ono što je dobro u liku Anke je to što ona čak i to razume. Ali ne samo da razume sa nivoa da je upućena u to, nego zna odakle da krene i gde je problem. Da, ona je vrlo taktična. Lep je taj odnos, lepo je napisan i mi smo ga dobro uradili. Matija, apsolutno. Gleda. Šta si pomislio kad si dobio ovu ulogu? Pa, šta sam pomislio? Prvo, nisam mogao da verujem. Mislim, nije da nisam mogao da verujem, nego prosto mi je bilo čudno. Ovo mi je bio možda neki peti casting u životu. Iskreno, imao sam dobar osjećaj, ali nisam očekivao da ću dobiti neku tako veću ulogu. I... Prosto sam se iznenadio nekako, bio sam presrećan normalno pošto sam dobio i pošto sam čuo da ću dobiti priliku da radim sa velikim glumcima i sa nekim ljudima sa kojima sam i na fakultetu i za koje sam čuo ovako sa strane i prosto sam se oduševio kada sam to čuo i nisam očekivao da će ovako dobro da mi bude na snimanju i tokom snimanja i posle sve. Apsolutno mi je... Sve na mestu. Sve na mestu. A reci mi kada si stvarno, i to hoću te pitam, pričali smo sa glumcima iz Beogradskog dramskog i tamo ima fantastičnih predstava. I onda smo ih pitali, znaš, dobio priliku da igraju s Brankom Katić na sceni. Da. I čak dobio priliku, on ima 25, Branka Katić je u najboljim godinama i dobio priliku čak da se poljubi sa Brankom. Ja kažem, dobro čoveče, kako si mi pao u nesvest. E sad ti dobiješ priliku da igraš sa Cecom Bojković. Šta pomisliš u tom trenutku? Je li trema ta koja te vodi ili odmah najđeš na jedno prihvatanje i na dobru energiju? Pa svakako je bilo treme u početku, ali imao sam tu neku sreću da se moj deda zna sa... Pa to sam htjela pitati, si pitao dedu, si se raspitao o meni. Jesam, raspitao sam se u početku, imao sam tu neku sreću da su oni stare kolege, da se ovako druže i privatno. Ko je deda? Reci nam ko je deda. Dragoslav Ilić. Dragoslav Ilić, glumac. Da, da. Ja ti se izvinjam. Sljedeći put kad budeš došao, fokus samo na tome i na tebi. Ali dobro, znači bila je pomoć prijatelja? Bila je mala pomoć, svakako je bila neka trema, ali to smo u probama, sam to nekako razbio i bila je opet trema na početku, na prvom danu snimanja, pošto nisam znao kako će sad to sve da izgleda. Ljudi su mi govorili da to sve ok izgleda u probama, ali normalno drugačije. To sve kad krene da se snima, kad se uđe u kostim, kad se namesti scenografija, kad su tu kamere. I onda mi je nekako bilo napeto. Napeto? Par sati. Neka. Ako nije na početku napeto, nema tu uspeha. Apsolutno. Je li ti bliska uloga? Je li ti blizak lik iz svakodnevnog života, onaj koji igraš? Pa nije meni lično. Koliko imaš godina? Ja imam 21. 21. Je li tebe plaši ta moderna, savremena tehnologija koliko i mene ili apsolutno tu nema straha? Pa malo me plaši, pošto koliko god ja znao, ne znam previše. I ne znam u principu koliko neki drugi ljudi u mojoj generaciji znaju. Malo me plaši, ali se razumem toliko da mogu da shvatim da ne može to nešto previše da utiče na mene. Ali da, sad... to, da li mi je blizak lik? Blizak mi je, pošto imam u svojoj okolini par ljudi, konkretno mog brata, koji je isto tako na kompjuterima i na njemu sam bazirao neke aspekte svog lika. Znači, ogovaraš brata sve vreme dok te gledamo. Dobro, da on zna? Ne, nije da ga ogovaram, zna on to sve. Tako da, da. Imamo u svojoj blizini te neke ljude koji su slični Simketu i, mislim, ima sad nekih delova Simketa koji su i slični meni. Znači, ubacio sam malo sebe, malo tih nekih drugih ljudi, malo nekih stvari koje sam mislio da bi odgovarale. Šta god da si radio, radio si dobro. Ali da pitam Cecu, kad pogledate glumačku ekipu mlado, znaš, sada vi kada pričate o tu ateljeu je bio Pera Kralj, pa je bio ovaj. Nama to sad dele kao statement, onako. A sada kada pogledate, a meni se čini stvarno da i ovim mlađim generacijama, dobro, njemu je prva velika uloga, opusti se, samo kao u dnevnoj sobi, ne možeš, tako. A meni se čini da i ovim mlađim generacijama vanrednih glumaca. Evo, konkretno kada pričamo o ovoj seriji, sada neću da nabrajam sada muške likove, ali ima jedna mlada glumica, baš me interesuje šta mislite o njoj, zove se Zečević se preziva. Da. Zečević se preziva. Čini mi se da se pronaše kao po tonu. Jeste, Ivana je super. Ma svi su oni, da vam kažem, i ova druga mala, Anita. Ova što udara bro. Što kaže luda ko struja, ali takva je uloga. Mislim, jako dobra, odlična. I onda Đorđe Mišina. Mišina bio gost juče. Pa onda ovaj mali vojaž, potpuno otkrovenje. Imali smo više puta priliku da... On čovjek nije glumac, ali on toliko odlično to sve uradio. Jer stvarno mislite to? Pa da, ja ozbiljno. Meni se čini. Kad sam mu gledali premijeru, gde smo bili u Domu sindikata, prva epizoda bila na velikom platnu prikazana, ja sam prvi put videla. Jer ja lično, moja uloga nema s njim neke naročite komunikacije, 2-3 kratke scenice, onako. Čim kad upadne u kuću. Da, ali međutim sad kad sam odgledala, pa on igra dečka koji nosi jedan ozbiljan problem, mislim, njegova ličnost, njegov lik, jel? I sa poslom, i sa devojkom, sa ocem i tako dalje. Odlično, još što se ne bi videlo da nije, ne vidi se da nije glumac. Da, baš. A onda tu je od ovih starijih, ali za mene još uvek mladih, Sergej, ludi Sergej. Ja mu odlično stoji ta uloga. Ja sam se sad ovako i rekao sam baš Mišini kad je bio ovde, meni se čini da je kao i tad za Batu Živojivnovića što ostalo. Meni se čini da je ostavljan jedan segment kada se vojaž iskreno nasmeje ujako lajsni, koji je stvarno lajsna. Da, jeste. I tako dele i Sergeju baš leži. I mislim da to jeste glavni keč za ovu seriju. I on je to lako lepo izdozirao, mislim, Sergej. Red ludog, a red, boga mi, vrlo mudrog. Ovako, pa ga igra, meša ga, znaš, da. I Branka Katić, naravno. A Branka isto odliča, pa ko još to da priča? Ko je da ga staviš onako u svet, što bi rekao? Apsolutno. Dobro, ono što nam se sviđa kod ove serije, 30 nastavaka. Često smo suočeni sa time da dobijemo samo 10, pa taman se naviknemo i već je kraj. Hoće da bude. Hoće da traje. Hoće da traje. Traje i onda mi počinjemo, Bože zdravlja. Stvarno. Jel' tako? Od decembra, tako su rekli. U svakom slučaju počinjemo drugu sezonu. Bravo, bravo, to nam se sviđa. I znate šta nam se sviđa? Sviđa nam se ta ideja da ne mora samo da bude baš ta sušta kriminalistika. Naravno! Ne mora da bude samo crni. Naravno! Onaj crni talas kad ste vi snimali imao i neke druge aranžmane. Sad ovaj crni samo crnjak neki. Tako je. Da taj život kakav jeste i tinejdžerski i svakodnevni bude u prvom planu. A da, apsolutno. A vidite naslov U klinču podmah vuče na krimi. Vuče na klanu. Ali znaš što, U klinču to je više značajno. U klinču, može biti u klinču u životu. Sa svime može da se bude u klinču. Pa ne, ne mora bude u fizičkom klinču ili životnom. Ja sam 100% siguran. U smislu u klinču si šta da odlučiš, hoću li ovim putem, hoću li onim putem, ja to tako. Svako od nas je u nekom klinču. U kom si ti klinču sada u tim godinama mladim kad si dobije već bitnu ulogu? Jel tu postoji uopšte klinč ili postoji samo ideja da samo da se ovako nastavi, bit će sve super. Pa ima toga samo da se ovako nastavi, ali eto, u klinču sam i s tim svojim željama da se nastavi. Da, apsolutno. Šta osim ovoga bi trebalo spomenuti kada je tvoja karijera u pitanju? Gde si, šta radiš? Pa ja studiram trenutno, ja sam trenutno na 4. godini Fakulteta dramskih umetnosti u klasi Dragana Petrovića Peleta. Znači kao i Ceci, desilo ti se da pre nego što si završio dobiješ veliku ulogu? Da, imao sam tu sreću na klasi Dragana Petrovića Peleta i u principu se sad fokusiram primarno na fakultet, na studije, da. Ali sad kad bi mi se desilo da mi uleti još neka uloga, bilo da je pozorišna, bilo da je filmska, televizijska, pa naravno, mislim, ne bih je odbio, ali bi mi dalje nekako primarno bilo to da završim fakultet, da mogu da dobijem tu diplomu i da radim još više stvari sad sa njom. Ja sam 100% siguran da će tako biti. Ako budeš imao sreće da uđeš u neku dobru ekipu, dobrog pozorišta, da ti se pruži prilika da te nekako i reditelji upotrebe u najboljem smislu te reči, onda mislim da ta karijera jeste potpuna ovde kod nas. Da vam kažem nešto. Sad si bio manje kod nas, zato što prvi put si igrao u ulogu, mi smo sve rekli, ako jesmo o tome, a mislim da si stvarno super i vas trojici kao drugari, ti si malo pasivan, dobro. I da te pitam nešto samo, evo za kratko ću kao TV gledalac. To sad, ta veza i ti sad tu kao dobio poziv na drugu kafu i na druge igrice i tako dalje i nudi ti se prilika da nekako preskočiš i godine i iskustvo više nego što bi trebalo, ne znam šta će Anka da kaže na to, mada Anka kaže nemoj da čeprkaš tamo da ne znaš odgovor. Ona je vrlo strpljiva sa njim. Jeste, a? Pa jeste. Jeste, dosta je strpljiva. Zato što je ona već u tim godinama da već počinje da biva i mudra. Jel smijem da te pitam, hoće tu biti happy end ili neće? Mislim, znaš da... Nemoj da... Ne, Nisam siguran. Čekaj da ti kažem. Rekla Ceca sme da se psuje. Neću da psujem, ali smem da imam loži, mislim, happy end. Znaš da ono za muškarce happy end? To. Da ne otkrivamo. Pa bit će začin. Znaš ono kada u našim filmima i serijima mladunci dođu ujutru ispred ogledala i kažu porasla mi, brate. Dobro, ja ti želim da ti u odnosu na uspehe i na odnosu na ove uloge izraste jedna karijera koja je vrhunska, da nekako taj susret prvi koji si imao sa Cecom Bojković baš bude u prilog tome da se preslika malo i na tebe. Ceco, vama želim još više i puno, hoću da kažem što bi meni bilo drago, ludih uloga. Ovo kao Rosa. Ludih. Pa ne samo kao Rosa, i kao učiteljica, onako da lane. I rekao sam Gorici Popović, bilo je u vikend sa Ćaletom. Ona je socijalna radnica i njoj upotrebe istu foru. Fina se ona i onda kad kaže. Ja kažem, a to ste vidjeli Šejtanov ratnik od Cece Bojkovića, to je tako bilo. Mnogo vam hvala. Ako je vama bar malo bilo prijatno, ne morate da kažete jer to da ne tražim. Nikad mi prijatno nije bilo. Stvarno? Stvarno. E pa doći ćeš ponovno da ti kažem. A morat ću. Ceco, bila mi je čast. Doviđenja, prijatno, meni je bilo jako lepo. Jel imamo neku lepu pesmu? E, ne daj se srce i predaj se srce. Niti se predajemo, niti se damo. Ali, e, i samo to, moram da pitam. Kornelije Kovač. Ja, da. Ovo je jedna od pesama Kornelije Kovača. Mi svi znamo pesme Zdravka Čolića i tako dalje, a zaboravljamo kad je bio u Indeksima, kad je bio u Korni grupi i tako dalje. E, mi sad cele nedelje po jedno, onako, da se čuje i da se vidi. Bata Kovač je bio divan čovjek. Divan kompozitor i sve, ali divan i ovako čovjek. I vi ste bili divni danas. Molim? Bili ste divni danas. A, pa. Ozbiljno. Hvala vam puno. Molim. Nije samo danas. A, je li tako? Nije samo danas. E, pa to treba da se čuje. Hvala ti puno. Ajmo.